Jesi li ikada bio u situaciji gdje ti je netko iznova i iznova slomio srce, a ti si mu ipak dao još jednu šansu? Koliko puta si osjetio razočaranje zbog osobe koja je obećavala promjenu, ali te opet povrijedila? Previše puta smo skloni davati drugu šansu ljudima koji su nas iznevjerili, nadajući se da će ovaj put biti drugačije. Međutim, što ako ti kažem da davanje druge šanse često nije rješenje? Sigurno ste se barem jednom našli u situaciji gdje ste ponovno pružili priliku nekome tko vas je već razočarao. Možda je to bio prijatelj koji je iznevjerio vaše povjerenje, partner koji vas je izmanipulirao ili član obitelji koji je iznova donosio bol i tugu. Uvijek se nadamo da će ovaj put biti drugačije, da će osoba zaista promijeniti svoje ponašanje i popraviti odnos. No, rijetko kada se to zaista dogodi. Davanje druge šanse može izgledati kao čin dobrote i velikodušnosti, no često je to samo produženje patnje i nepravde. Ljudi koji nas jednom povrijede, često to čine ponovo. Ako su nas lagali ili iznevjerili, postoji velika vjerojatnost da će to ponoviti. Pružanjem nove prilike samo im omogućujemo da ponovno nanesu bol. Razmislite koliko ste puta osjećali razočaranje kada ste nekome dali novu priliku. Koliko ste puta osjetili tugu i ljutnju jer je ta osoba ponovila isto ponašanje. Svaki put kada pružimo novu šansu, riskiramo ponovno razočaranje i bol. Naša sklonost davanju druge šanse često proizlazi iz želje za oprostom, nadom u promjenu i vjerom u ljude. Ali, u mnogim slučajevima, druga šansa samo produžava bol i patnju. Zašto nastavljamo vjerovati da će se netko promijeniti kada su nas već jednom iznevjerili? Možda se radi o strahu od samoće, nesigurnosti ili jednostavno ne želimo priznati da smo pogriješili u procjeni te osobe. Pružanjem druge šanse često sebi uskraćujemo priliku za stvarnu sreću i mir. Stalno vraćanje osobama koje nas povređuju može postati toksično i iscrpljujuće. Vrijeme je da preuzmemo kontrolu nad svojim životom i prestanemo davati šanse onima koji nas ne cijene. Sjeti se, vrijednost tvog vremena i emocija je neprocjenjiva. Ako netko ne može prepoznati tvoju vrijednost prvi put, velika je šansa da neće ni drugi put. Umjesto da se ponovno izlažete takvim situacijama, usmjerite svoju energiju na sebe i ljude koji vas zaista cijene. Postavljanje granica i zaštita srca ključni su za vašu emocionalnu stabilnost i sreću. Okružite se onima koji donose pozitivnost i radost u vaš život, a ne onima koji ga čine težim. Vrijeme je da preuzmete kontrolu nad svojim životom i prestanete davati šanse onima koji to ne zaslužuju. Vaša sreća i mir trebali bi biti prioritet. Ne trošite svoje dragocjeno vrijeme i energiju na one koji vas ne cijene. Otvorite vrata novim mogućnostima i ljudima koji će unijeti svjetlost u vaš život. Vrijeme je da kažete dosta je i krenete naprijed prema sretnjoj i ispunjenijoj budućnosti. Zaslužujete biti okruženi ljudima koji vas poštuju i cijene, a to možete postići samo ako prestanete davati šanse onima koji su vas već jednom iznevjerili. Nauči postaviti granice i čuvati svoje srce. Često je teško prekinuti ciklus davanja drugih šansi, posebno kada su u pitanju bliske veze i duboko ukorijenjeni odnosi. No, svjesnost o vlastitoj vrijednosti i samopoštovanju ključno je za postizanje emocionalne stabilnosti i dugoročne sreće. Kada prestanemo pružati prilike onima koji nas ne cijene, otvaramo prostor za nova iskustva i ljude koji će unijeti pozitivnu energiju u naš život. Davanje druge šanse može biti oblik emocionalnog opterećenja koje nas sprječava da rastemo i napredujemo. Svaki put kada se odlučimo vratiti osobi koja nas je povrijedila, ograničavamo svoj osobni razvoj i ostajemo zarobljeni u prošlim obrascima. Umjesto da se vraćamo na stare staze, trebali bismo se usmjeriti prema izgradnji bolje budućnosti za sebe. Usmjerenost na vlastiti rast uključuje rad na samopouzdanju, postavljanju granica i prepoznavanju vlastite vrijednosti. Kad shvatimo koliko vrijedimo, lakše ćemo prepoznati kada nas netko ne tretira s poštovanjem i ljubavlju koju zaslužujemo. Važno je okružiti se ljudima koji nas podržavaju, inspiriraju i motiviraju da postanemo najbolja verzija sebe.
U svijetu gdje su odnosi često komplicirani i izazovni, važno je zapamtiti da zaslužujemo biti sretni i ispunjeni. Prestanite davati drugu šansu ljudima koji su vas već razočarali i usmjerite se na one koji će vam donijeti radost i mir. Neka vaša budućnost bude svjetlija, oslobođena tereta prošlosti i ispunjena novim prilikama i pozitivnim iskustvima. Prihvatite da je u redu reći ne i zaštititi svoje srce. Nije vaša odgovornost popraviti druge ljude ili ih mijenjati. Vaša odgovornost je brinuti se o sebi, postaviti granice i živjeti život ispunjen ljubavlju i poštovanjem. Kad jednom prekinete ciklus davanja drugih šansi, otkrit ćete snagu i slobodu koja dolazi s tim. U konačnici, prestanak davanja druge šanse nije samo čin samopoštovanja, već i korak prema izgradnji sretnijeg i ispunjenijeg života.